Dobro jutro, ja vam zahvaljujem svima što ste se odazvali na ovu tiskovnu konferenciju. Tiskovna konferencija ću početi s tim što sam govorio već tjednima, godinama, a to je problem ilegalnih migranata koji ugrožavaju stanovnike uz pogranična područja, ilegalni migranti koji su sve agresivniji, koji ljude doslovno otimaju s prijetećim pištoljem, napadaju na oružje, uništavaju imovinu, poglavito u području Dalmatinske Zagore. Zbog imigranata i krize, Slovenija je donula odluku da će policiji slovenskom pomagati njihova vojska na granici, uvodeći dronove i helikoptere i još veće represivne mjere nego što su bili do sada. Kancelar austrijski Kurz je prije nekoliko dana rekao za slovenske medije da je bila pogrešna politika otvorenih vrata prema ilegalnim migrantima, a cijelo to vrijeme hrvatska vlada se ponaša kao Alisa u zemlji čudesa, cijelo vrijeme zatvorenih očiju, jer za nekoliko dana će se u Sloveniji sastati premijeri i svi koji su u problemu migrantske krize, Češke, Slovačke, Mađarske, Slovenije i Austrije. Znači, sve države oko nas se pojačavaju, poštravaju mjere, šalju vojsku na granicu, osim nas koji smo, znači, na periferiji pograničnom području Europske unije, na što Kurci upozorava da će biti najveći problem, jer u ovome trenutku imamo 60.000 ilegalnih migranata na području Bosne i Hercegovine. Turska prijeti puštanjem ilegalnih migranata prema Hrvatskoj, prema Europskoj uniji i naravno da će to doći sve do Hrvatske. Jedino što hrvatska vlada radi, zatvara granične prijelaze, kao na primjer na Vagnju ili ostale pogranične prijelaze, da Hrvati ne mogu proći, primjera iz Livna do Splita ili Sinja, koji umjesto da pređu prijelazom, da im 60 km kraće nego da iđu na druge prijelaze koji rade, kojima je duže 60 km do Splita ili Sinja, koji idu u školu, koji rade, jednostavno ti ljudi su zaboravljeni od svih i oni svakodnevno prosvjeduju i upozoravaju na ovaj problem. Tražimo od Vlade Republike Hrvatske, jučer se na odboru nadležnom za nacionalnu sigurnost i unutarnju politiku tražio da se pod hitno održi tematska sjednica po pitanju upućivanja vojske na granicu, jer po zakonu 2016. godine hrvatska vojska ima mogućnost izaći na granice i na taj način pomoći hrvatskoj policiji, jer isto to radi i Slovenija.